Hej Bog, ja sam Marko i danas radim izvrsnu pincu po receptu starom više od 100 godina. Naravno, malo je prilagođen, ne mogu reći da je najjednostavniji recept, ali ako strpljivo pratite korake, trebali bi imati dobre rezultate. Pa idemo preći sastojke pa ćemo dalje. Brašno, ovaj puta obavezno glatko, ova količina koja vam je napisana je početna, ako će trebati dodati će se još. Žumanjci, bilanjci, šećer, margarin, svinjska mast, ulje, ekstrakt vanilije, kruškovac, sol, naribana korica limuna i narandže, naravno preporučam svakako nešpricano, i mješavina soka od narandže i ruma. Znači, iscijedite narandžu i dodate još ruma do ove količine koje vam piše. Kvasac, koje ćemo izmutiti u 50 do 100 ml toplog mlijeka i dodati malo brašna, odnosno pola žličice i pola žličice šećera da pomognemo da se ona hrani. I ovdje imam izlupani šećer, sa valjkom nećem je izlupati, da dobijete sitnije komadiće i to ćemo kasnije posipati po pinci. Također morat ćemo još premazati pincu jajem, ali o tom potom. Idemo mi sada raditi pince. Najbolje je početi sa bjelancima jer ako trebamo mikser za još nešto za što nije bitno da su mješalice čiste, onda možemo koristiti, a za bjelanjke moramo imati čiste, pa ajmo to izmiksati. Evo, bjelanjci su izmikseni u čvrsti snijeg i sada imam tu žumanjke i dodam šećer i izmiksam da smjesa postane onako bljeđa. E sad sljedeće dodajem prvo margarin. Na sobnoj temperaturi i margarin i svinjska mast, to malo zamiksam, odmah može svinjska mast. Zatim korica limuna i narandže. Još da naglasim, nisam naglasio da ja radim pola recepta, vama su mjere za cijeli recept. Pošto ću raditi dosta pince, sad radim pola recepta i radio sam već za probu recepta. Također u šećeru je bio i vanilin šećer, to vam je vjerojatno već i pisalo, ali da naglasim. Sad dodajem ulje, to sam tek toliko miksao, i sad tu imam smjesu ruma i narandže i unutra ću dodati ekstrakt, sa vanile ekstraktom nije toliko problem ako pretjerate, ovako nekako. A sa kruškom ipak malo više pazite, tu se ne bi smjelo pretjerati. Mrvicu zamiješam i dodam ovdje. Dodajte i sol. E sad već možemo pripremiti kvasac, znači treba nam toplo mlijeko, ne prevruće, ne prehladno, i u mlijeku treba razmrviti jednostavno kvasac. I dodamo mu šećer i brašno da mu pomognemo malo. To samo malo zamiješamo. I sad to pustimo da tako odstoji. Možete čak pokriti krpom i tako neka odstoji 5 do 10 minuta. Dok čekamo kvasac, možemo krenuti sa brašnom. Ovdje imam vagu i želim pola količine brašna staviti u ovu smjesu. Uključim vagu i znači sad stavljam pola količine brašna. I to ću sad ručno zamiješati. Kako se osjeća fini miris ruma, kruškovca, jako fino. Inače, neki stavljaju u pincu i grožice, kao pravom receptu to ne ide. Ja bih možda čak i stavio, ali ovaj puta ćemo poštivati recept. Vi možete svakako staviti. Stavit ću vam uput ukoliko ako stavljate grožice. I sad to imamo spremno, sad ćemo malo pričekati kvasac i onda ćemo dalje s brašnom i kvasiti. Evo, kvasac se predivno digao, to vam je najbitniji dio. Ako vam to ne uspije, nemate šta dalje raditi, najbolje imati još jedan pa probati ponovno. E sad možemo dalje. Sad stavljam drugu polovicu brašna,
pravite si nekakvu rupicu ili nekako razmaknite tijesto i stavite to u prašno, opet na vagu. Naravno, vi to možete imati spremno, točne mjere. Evo, to je to. I sada i u tome napravite malu udubinu i u to stavite kvasac. Se razbog svuda, na veze. I sad to zamiješajte opet ručno, koliko možete. Znači više miješate tu drugu količinu brašna sa kvascem. Kasnije će se to sve sjediti. Možete malo probati ovaj donji dio. To ćete već sve rukama. I sad možete dodati bjelanjke. Pola. Samo zamiješajte nekako. Koliko se da, da. I sad možete dalje ručno ili uzeti ovaj nastavak za tijesto pa sam miksirao malo. Ja ću tako. I miksajte na srednjoj brzini dok se to fino ne sjedini, možete kasnije rukama. I ako treba dodate još brašna, ako je pregusto dodate još mlijeka. I tako. E sad kada ste neko vrijeme miksali, malo probate, vidite, lijepi se, dodajete brašno. Ne mogu vam reći koliko, jednostavno dodajte malo ili puno i miksajte pa ćete vidjeti. Možete ovo raditi rukama, možete raditi kuhačom, onako kako se kaže klofati. Kako god vam paše. Vidim da je već bolje. Dodat ću još malo. Ne treba previše. Može to još ostati onako lagano ljepljivo. Ali da nije previše. Još jednom dodati. Zamiksat. I to će vjerojatno biti to. Možete ovakve pokrete koristiti. Stvara se fina kugla. Možete vidjeti da se odljepljuje od posude. E sad, što se tiče miksera, mislim da sam gotov. Još je lagano ljepljivo, ali nije da mi baš ostaje po rukama. Da idem primit ostalo bi vjerojatno. I sad ću uzeti nekakvu ovakvu plastičnu silikonsku. Vidim da se uz nju nekako da donekle tijesto pomicat. Još ću mrvicu pobrašnit i s tim to malo zamiješati. I onda ću tako staviti to. Možete malo rukama sad. Pa malo ruke u brašno. Da pomognete. Teško mi je ovako kad je nagnuto. O! I sad to tijesto ovako još mrvicu se osjeća da bi moglo biti ljepljivo, ali je sasvim ok. Ovako, vidite, odvaja se od ruku, sve to ide ok. Ostavite u posudi, prekrijete krpom i ostavite na toplom mjestu da se fino digre, mora se udvostručiti. Možete na primjer staviti, a da ne bi sad pregrijavali prostoriju i slično, napokon smo se riješili malo grijanja, a sad da idete grijati zbog toga, možete staviti u pećnicu na ono najniža temperatura 50 stupnjeva, pa malo zagrijati, možete malo zgasiti, pa opet malo održavati tu temperaturu, može tako i tako će biti brže. Jer inače, umjesto 2 sata koliko vam to može potrajati 200 godina. Pa eto tako. Još ću prije krpe staviti prozirnu foliju. Ovako nekako, možete staviti u vrećicu. I onda krpa. I sad to na toplo mjesto, neka fino stoji. Tijesto se diglo. Maknete ovu foliju. I pritisnete tijesto da se ono spusti. Odvojite ga. Sad možete pobrašniti malo podlogu. I
I sad ćete to dalje mijesiti. Samo prije toga, ovako otprilike pola odredite. Ako želite raditi dvije, naravno vi imate veće tijesto pa vi otprilike radite četiri. Ili možete dvije manje, odnosno dvije veće. I sad ću te dvije polovice zamijesiti. U ovom brašnu koji imate, još će trebati malo posipati vjerojatno. Već ste si mogli zapravo prije nego što ste to krenuli pripremiti, treba će papir za pečenje premazati sa svinjskom masti. To si možete već pripremiti da vam se ne bi u međuvremenu dok vi to radite polijepilo nešto za podlogu. Evo, to je otprilike to. Prva je spremna, stavit ću još tu, to ću napraviti sa drugom. I znači sad samo premažete papir za pečenje sa svinjskom masti. I tako ćete trebati još jedan papir premazati s kojim ćete poklopiti. Položimo na papir za pečenje. Stavite dovoljno razmaka i pokrijete sa još jednim papirom za pečenje. Koje je premazan sa svinjskom masti, možete koristiti i margarin ako baš ne želite koristiti svinjsku mast. I sad opet pokrijete i pustite da se opet digne. Evo, tijesto se podiglo. Pogledajte koliko se to povećalo. Sad još samo treba zarezati tijesto sa škarama. Znači, tako. Pa odmah do toga, ovako. E sad kad je zarezano, većina recepata vam govori da sada premažete i pospete sa šećerom. U ovom receptu to nije tako, ja ću ga poštivati, tako da ću ja to napraviti kasnije. Pred kraj pečenja se to radi u ovom receptu. Vi ako želite, slobodno napravite kako vi radite ili kako ste vidjeli u nekom drugom receptu. Znači sada ide na 180 stupnjeva u prethodno zagrijanu pečicu i gotove su kada čačkalica umetnuta u tijesto, negdje u sredinu, izlazi suha. Naravno, bilo bi idealno da vam se ne spoje ovako. Evo, vidim da je već pri kraju. Evo, čačkalica zapravo već izlazi suha. Treba čak i prije, još dok možda malo ima na njoj. I dobro premažete jajem. Naravno, ovo niste htjeli dobiti da je spojeno. Ali ako se dogodi šta sad, fino premažite, to će dati lijepi sjaj. I sad treba posuti sa šećerom. Možete i onaj običan šećer kristal zamiješati u ovo, pa će se fino zalijepiti za jaje. Dosta. Sad ide u pečnicu na još minutu, dvije i to je to. Evo, gotovo je, još jedna čačkalica. Suho. Evo, pinca je gotova, savršena je. Volio bi da se malo više vidi ovo kako je zarezano, ali nikom ništa. Ajmo probat. Kako je mekano. Gledajte. Tako mekano tijesto. Stvarno je odlična, sve što sam stavio se osjeća u pravoj mjeri. Ako volite grožice, stavite ih, pasat će definitivno. Probajte napraviti, nije ništa strašno komplicirano, samo polako slijedite korake i to je to. Nadam se da ćemo se vidjeti ponovno, pretplatite se na kanal ako još niste, sa mnom možete dosta pomoći kanalu, pogledajte ostale videa ako želite, Instagram i Facebook su vam dolje ispod videa i hvala vam, bok! Stvarno je odlična,